Predvečer je, iznenada, ni od kog iz dubine gledan, pojavio se ponad grada oblak jedan. Vjetar visine ga je njiho i on je stao da se žari, al oči sviju ljudi bjehu uprte u zemne stvari. I svak je išao svojim putem, za vlašću, zlatom ili za hljebom, a on, krvareći ljepotu, svojim nebom. I plovio je sve to više, ko da se kani dići do Boga, vjetar visine ga i njiho, vjetar visine raznio ga.